Rusija je pred donošenjem svoje najvažnije odluke u posljednjih nekoliko godina, sigurno od jeseni 2022., a možda čak i od početne odluke da pokrene punu invaziju na Ukrajinu u veljači te godine. Doista, Kremlj mora odlučiti hoće li mobilizirati mnogo veće snage, koja će protiv svoje volje biti poslana u Ukrajinu. Ili barem tako Kijev inzistira da će se dogoditi za samo 2 mjeseca. Uspješnom provedbom mobilizacije Rusija će ojačati svoje slabe točke na dijelovima bojišnice, omogućiti napredovanje na drugim dijelovima bojišnice, a možda čak i pokrenuti novi smjer napada. Neuspješna provedba ostavit će Rusiju u najboljem slučaju ekonomski osakaćenom, a u najgorem može dovesti do pada Vladimira Putina s vlasti. Međutim, budući da je ovo svijet geopolitike, nije sve uvijek onako kako se čini. Stoga danas moramo detaljno proučiti političko-vojnu strategiju i dezinformacijske kampanje koje se pojavljuju na ovom području. Ali možda svjedočimo igri same Ukrajine, koja bi mogla potaknuti probleme koje Rusija nastoji izbjeći, ali istovremeno uzrokovati upravo one probleme koje Ukrajina želi izbjeći. Dakle, danas ćemo ovu temu obraditi u 4 faze. Prvo ću vam dati pozadinu tvrdnje o mobilizaciji. Što se možda događa kada bi se to moglo dogoditi i zašto bi Rusija to željela učiniti? Zatim ćemo ispitati zašto Ukrajina toliko želi javno objaviti ovu nadolazeću mobilizaciju, ili navodnu mobilizaciju. A za one od vas koji ste sa mnom godinama, da, ponovno ćemo pokazati na znak. Ipak, ta strategija nosi sa sobom inherentan rizik, gdje, ako je učinkovita, ali Putin čvrsto drži političku kontrolu nad Rusijom, cijela stvar bi se mogla obiti o glavu. Ispitat ćemo zašto bi to mogao biti slučaj i koji su uvjeti potrebni za taj učinak. Na kraju, pogledat ćemo što se događa u Ukrajini kako bismo pronašli naznake da upozorenje o mobilizaciji možda jest iskreno i povezati to s političkim skandalom koji je tamo izbio prošlog tjedna. Ali započnemo s pregledom tvrdnje o mobilizaciji. Ukratko, Ukrajina kaže da postoji visok rizik da će Rusija mobilizirati čak 500.000 muškaraca za službu u Ukrajini. Vremenski okvir ovdje je već za 2 mjeseca od sada. To odgovara kraju parlamentarnih izbora u Rusiji, koji završavaju 20. rujna. Kao što ćemo detaljnije raspraviti za trenutak, mobilizacija bi bila nepopularna politika u zemlji i zato Kremlj ne bi želio to objaviti prije nego što glasovi budu dani. Znam da ovo može izgledati čudno, jer je Rusija sve autoritarnija zemlja. Ali još uvijek postoje ograničenja Putinove moći i kontrole nad stanovništvom. Čak su i izbori s unaprijed određenim pobjednicima zabrinjavajući za autokrate, jer sami izbori mogu biti poziv građanima na koordinirane prosvjede. Granice moći Kremlja možete vidjeti čak i u samom postupku mobilizacije. Malo prije sam rekao da će ti vojnici biti mobilizirani u Ukrajinu. Zapravo, prema ruskom zakonu, oni bi bili mobilizirani na teritoriji Ruske federacije, koji je prije potpisan na ovim stranicama koje sada gledate, bio ukrajinski teritorij. To je posebnost ruskog sustava vojnog roka, gdje po zakonu ti vojnici mogu biti raspoređeni samo za obranu ruskog teritorija. Što se tiče lokacije, Ukrajina upozorava da će neki odmah krenuti na istočnu bojišnicu unutar 2 tjedna od mobilizacije. To bi vjerojatno bilo na južnom dijelu, gdje se Rusija povlači već nekoliko mjeseci, zahvaljujući valu ukrajinskih udara na logistiku toj regiji. Što se tiče preostalih, koji će proći dodatnu obuku, najlakše bi im bilo otići na sjevernu stranu glavne bojišnice, kako bi brže napredovali prema Harkivu. Kreativni pristup koji bi zahtijevao određene izmjene zakona federacije bio bi poslati ih da otvore novu bojišnicu prema jugu iz Bjelorusije prema Kijevu. Znaš, jer je to prošli put tako dobro uspjelo. Posljednja iznesena mogućnost, koja bi zahtijevala još liberalnije stvaranje novih zakona, bila bi napad na Baltičke zemlje. Možda si primijetio moj skepticizam u vezi s tom posljednjom. S obzirom na sve izvještaje o toj temi, trebali bismo odvojiti malo vremena za raspravu o vjerodostojnosti te tvrdnje. Dakle, je li to istina? Primijetit ćete da priča još nije dospjela do glavnih medija, što ukazuje na određenu dozu skepticizma ovdje. Umjesto toga, regionalno zainteresirani mediji poput Kyiv Posta i vojno orijentirani mediji poput War on the Rocksa stavili su ovu temu u fokus.
To znam zahvaljujući povratnom sponzoru današnjeg videa, Ground News. Osim što prati širinu izvještavanja i pristranost medija, značajka slijepa točka iz Ground Newsa također ističe priče koje svaka strana političkog spektra propušta, poput desnice koja zanemaruje telefonski poziv novog britanskog premijera Zelenskom i ljevice koja ignorira količinu nafte koju je Iran izvozio tijekom primirja, koje zapravo nije bilo primirje. A odlaskom na ground.news/lines on maps ili skeniranjem QR koda na vašem ekranu možete ostvariti fantastičnih 40% popusta na Vantage Plan, koji vam omogućuje pristup svim ovim značajkama i još mnogo toga. Zahvaljujemo još jednom Ground Newsu što su sponzorirali današnji video. U redu, vratimo se na ključno pitanje. Jesu li ove tvrdnje istinite? Možda, ali same tvrdnje neće utjecati na moje mišljenje ni na jedan ni na drugi način. Ono što imamo pred sobom još je jedna situacija u kojoj je najbolje ne slušati što vođe govore. Pretpostavimo na trenutak da su tvrdnje istinite i da će krajem rujna Kremlj objaviti poziv na mobilizaciju. Ukrajina bi to htjela što više otežati Rusiji, što znači potaknuti što više ruskih muškaraca da odu što dalje od Rusije. Ove javne izjave služe kao upozorenja onima koji bi mogli biti pogođeni. Moraju odmah pripremiti svoje planove za bijeg ili proaktivno napustiti zemlju kako ne bi bili zatečeni nespremni. Promijenimo perspektivu na trenutak. Jasna mana mobilizacije za Kremlj je koliko bi to bilo gospodarski destabilizirajuće. Da, tehnički više ne biste isplaćivali naknade po dobrovoljnim ugovorima, pa bi to moglo izgledati kao ušteda u saveznom proračunu. Ali tih 500.000 ljudi odjednom više neće raditi niti doprinositi gospodarstvu. Svatko tko ima posao vezan uz njihov rad također će se naći u problemima. A vlada će i dalje biti odgovorna za opremanje i naoružavanje svih tih novih vojnika. Možda je kratkoročno jeftinije nametnuti mobilizaciju nego povećati ugovorne plaće, ali postoje ozbiljni dugoročni ekonomski nedostaci. Drugi nedostatak o kojem ćemo detaljnije raspravljati za trenutak jest politička nestabilnost koju bi takva prisilna raspoređivanja uzrokovala. Prosvjedi na ulicama, prijetnje postojećem režimu i sl. Ako imate poteškoća s regrutiranjem dovoljno muškaraca na dobrovoljne ugovore, unatoč velikim novčanim ponudama iz perspektive prosječnog Rusa, to vam govori koliko ti ljudi zapravo ne žele ići u Ukrajinu. Rusija i dalje nudi te ugovore, što nam govori da je, barem za sada, prisilna regrutacija još gore rješenja. Vraćajući se na perspektivu Kijeva, ako možete izazvati tu ekonomsku nestabilnost i političku krizu, a da Rusija još nije ni odlučila pokrenuti mobilizaciju, to se čini kao pobjeda bez ikakva troška. Dobro, pa kako biste mogli potaknuti takve reakcije? Tako što ćete uvjeriti sve da bi mobilizacija mogla početi svaki čas. S druge strane, poruka Ukrajine nema inherentnu vjerodostojnost. Bez obzira na to je li to istina, čini se da bi Kijev želio prenijeti istu poruku. Zato me te priče zanimaju. Ali nisam odmah siguran u što bih trebao vjerovati. Ovako su manje više vlade NATO-a gledale na ideju da bi Rusija mogla napasti neku baltičku zemlju prije kraja godine. Ta ideja je apsurdna, ali bi mogla potaknuti proukrajinske osjećaje među saveznicima. To ne bi bio najgori ishod, a ne bi škodilo ni ako bi to povećalo podršku za savezničku vojnu potrošnju, budući da je NATO itekako zabrinut zbog mogućeg ruskog napada za otprilike 4 godine, nakon što Kremlj uzme predah od rata u Ukrajini. S tim u vezi, trebam napomenuti da bi Rusija možda htjela imati više vojnika raspoređenih duž granice, ako ruske specijalne snage pokušaju nekonvencionalan i provokativan napad, kao što je obavješteni podaci sugerirala da je stvarna mogućnost u Poljskoj. Ali to se razlikuje od prijedloga koji je iznijela Ukrajina, zbog čega se Ukrajina konkretna izjava o napadu na NATO odbacuje kao neinformativna poruka. U svakom slučaju, o pouzdanijem signalu ću govoriti za trenutak, ali mislim da bismo prvo trebali razmotriti mogući način na koji bi ovo moglo imati negativan učinak za Ukrajinu. Ponovno, mobilizacija unutar Rusije bila bi izuzetno nepopularna politika. Zaista izazvala je toliki otpor u jesen 2022. godine da je Kremlj morao povući tu odluku iz straha od prosvjednika na ulicama. Ono što nama kao promatračima nije jasno, jest koliko se Putin zapravo osjeća nesigurno na svojoj poziciji. Ako misli da mu položaj visi o koncu,
tada vjerojatno ne bi pozvao na mobilizaciju ni pod kojim okolnostima. Ovo je idealno za očitu strategiju Ukrajine, jer može u najmanju ruku Kremlju dati još jednu stvar za brigu, a u najboljem slučaju potaknuti ustanke koje bi Ukrajina općenito željela. Nasuprot tome, zamislite da se Putin osjeća umjereno nesigurno. Pa Putin, koji zaista želi pobijediti u ratu u Ukrajini, mogao bi smatrati mobilizaciju primamljivom. Međutim, nedostatak je u tome što će se ekonomska šteta za zemlju povećati, kao i umjereni rizik da netko prisili da napusti dužnost. Vidiš li kamo ovo vodi? Pretpostavimo da upozorenja Ukrajine pogode u živac prosječne Ruse. Oni koji mogu, bježe. Oni koji ne mogu, počinju prosvjedovati. Pa još jednom razmislite o razlozima zbog kojih Kremlj ne želi provesti mobilizaciju. To je prvo, ekonomska šteta za zemlju. Ali dio toga se već dogodio. To je drugo, politička nestabilnost. Ali sada su prosvjednici već vani. Kremlj sada ima dobru predodžbu o tome koliku prijetnju oni predstavljaju režimu. Moguće je tada da Kremlj procjenjuje kako se sada isplati mobilizirati iako to nije bilo na početku. Ukrajina zapravo uzrokuje problem koji nastoji ograničiti. Ne znam koliko se Putin trenutačno osjeća sigurno u svojoj poziciji. Prije sam izrazio svoj skepticizam prema tome da se on jedva drži na vlasti i da mu očajnički treba preokret u Ukrajini kako bi politički preživio. Ako ništa drugo, oligarhi u Rusiji bi duboko odahnuli kada bi rat završio, jer bi se mogli vratiti zarađivanju novca. Također sam izrazio svoj skepticizam da bi mobilizacija bila dobro rješenje za ovaj problem, bez obzira na Putinovu kontrolu nad vlašću. Opet, ekonomska situacija je jednostavno užasna. I ne mislim da je zagovaranje očajničkog poteza u obliku mobilizacije bolje rješenje. Sjeti se, i tim stotinama tisuća novih vojnika također je potrebna oprema. Kremlj ne može riješiti taj problem ni tako da prisilno mobilizira 1 milijun radnika da rade u tvornicama i doniraju svoj neplaćeni rad. Ipak, morao bih preispitati svoja uvjerenja ako Putin zaista povuče taj potez. Jedno tumačenje, a siguran sam da će to postati prevladavajuća priča, jeste da je Putin toliko očajan da nije imao izbora nego povući taj potez. Međutim, taj potez možete objasniti i kao rezultat toga što Putinova kontrola nad vlašću toliko čvrsta da su stvarni politički rizici minimalni u usporedbi s onim što bi mogao dobiti priljevom ljudstva. Nijedan od tih zaključaka ne čini se razumnim s obzirom na ono što znamo, zbog čega bi najava mobilizacije bila tako čudna. Za kraj dana, ne mislim da je sve što smo vidjeli s ove strane iz Ukrajine samo puko praznoslovlje. Možda pratite trenutni skandal u Kijevu vezan uz smjenu ministra obrane Mihajla Fedorova od strane Zelenskog. Fedorov je bio popularan u zemlji, ali je došlo do razilaženja s načelnikom ukrajinske vojske, generalom Oleksandrom Sirskim. Službeno objašnjenje je da Fedorov nije bio učinkovit u regrutiranju za bojišnicu, što ukrajinski zapovjednici smatraju odgovarajućom protumjerom na rusku mobilizaciju. To je dovelo do razdora između dviju strana, a Zelenski je na kraju stao na stranu Sirskog. Time je Fedorovljeva smjena je skup signal da su tvrdnje Ukrajine o mobilizaciji istinite. Ne biste željeli smijeniti popularnog i učinkovitog ministra, posebno na tehničkoj strani rata, da ne postoji neki drugi hitan razlog. Samo podsjetnik da je prema svim izvorima Fedorov prvenstveno zaslužan za zamah Ukrajine na jugu. Ipak, ne bismo to trebali smatrati sigurnim dokazom da je mobilizacija zaista u mislima ukrajinskih donositelja odluka. Fedorovljev odlazak također može biti rezultat unutarnje politike, a ovo služi kao zgodna priča za prikrivanje. Kao i uvijek, mi kao promatrači sa strane ostajemo u mraku i moramo čekati više informacija kako bismo bolje razumjeli što se događa. Također moram napomenuti da se prosvjedi nastavljaju dok ovo pišem, a postoji mnogo nagađanja da će Zelenski uskoro zamijeniti i Sirskog. Doista, možda se to već dogodilo do trenutka kada budete gledali ovaj video. Ako je tako, ne mislim da to mijenja način na koji bismo trebali tumačiti gore navedeni argument o skupom signaliziranju. Ovo je administracija Zelenskog koja pokušava ublažiti štetu, nakon što je značajno podcijenila Fedorovljevu popularnost, čak i ako prevladavajuće mišljenje unutar sigurnosnih snaga zemlje jest da Ukrajina treba poduzeti strože preventivne mjere. Dakle, koje su naše glavne poruke za danas? Ukrajina uporno tvrdi da je Rusija ozbiljna u vezi mobilizacije.
Postoje značajni poticaj za pogrešno predstavljanje onoga što ukrajinski obavještajni podaci govore o toj temi, zbog čega bismo trebali obratiti pažnju na druge signale. Trenutne promjene u vladi daju određeni uvid u to, ali ništa konkretno. I postoji određeni rizik da bi se sve ovo moglo obiti Ukrajini o glavu. Još jednom hvala Ground Newsu što su sponzorirali današnji video. Posjetite ground.news. Kroz ground.news Vorana Lines na kartama ili skenirajte QR kod na svom ekranu kako biste ostvarili fantastičnih 40% popusta na Vantage plan. U međuvremenu možete posjetiti moj sekundarni kanal i pogledati povezani video u kojem pokušavam razjasniti tvrdnje da ruski vojnici prežive samo 30 minuta na bojišnici. Ako vam se svidio današnji video, molim vas lajkajte, podijelite i pretplatite se. A William Spaniel vam se ponovno javlja sutra. Čuvajte se.